Dobar dan, dobrodošli u Ergo Baby školu nošenja. Danas govorimo o nosici Embrace i o tome kako se koristi kad želimo da dijete u njoj gleda prema naprijed. Dakle, Embrace nosika može se koristiti u 3 položaja. Za novorođenče prema sebi, za malo starije dijete prema sebi i za malo starije dijete s položajem tako da dijete gleda prema naprijed. Kad hoćemo postaviti dijete u taj položaj, okrenemo ga tako da leđima bude prema nama, raširimo mu noge i podižemo nosiku. Taj položaj naravno treba se koristiti za djecu koja imaju dobru kontrolu glave i vrata, koja imaju interes prema gledanju prema naprijed, prema svojoj okolini i uvijek ih treba promatrati i okrenuti ponovo prema sebi čim se umore i pokažu znakove da se žele maziti sa onom osobom koja ih nosi. Dakle, stavljamo bebu ispred sebe, podižemo nosiku i kopčamo nosiku kao i kad je dijete bilo okrenuto prema nama, dakle križamo na ramenice. Malo zategnemo jednu naramenicu, zatim prebacujemo drugu naramenicu. Naravno, uvijek jednom rukom držimo dijete ispred sebe. Nakon toga zategnemo i drugu naramenicu i namjestimo položaj nogu djeteta. Dakle, zakrenut ćemo malo bebi na koljena prema gore kako bi beba imala lijepi M položaj nogu, kako bi kralježnica bila lijepo svinuta i kako bi i bebi i roditelju bilo ugodno. Ono što je važno kod nošenja prema naprijed je da dijete bude dovoljno veliko da mu brada bude iznad panela nosike. Ovo dijete otprilike, ova lutka imitira dijete od otprilike 3 mjeseca, tako da je malo premala za nošenje prema naprijed, ali dobro će poslužiti da vam pokažem kako se pravilno namješta u položaj prema naprijed.